Najosobu u večerašnjem indeksu proglašavamo veliku muzičku zvijezdu. Njegovo ime je Matej i dolazi iz sjeverne Hrvatske, a više o svemu otkrio je u našem razgovoru. Evo Matej, možeš nam kazati za početak kada si se zaljubio u glazbu? Pa evo, mogu reći da je to početkom srednje škole u gimnaziji. U prvom razredu gimnazije sam jednostavno krenuo svirati gitaru, tu je sve krenulo da bi na kraju se nastavilo na klavir i onda na posljedku na pjevanje. Ljubav prema glazbi dovela te i ovdje u Pulu, kako si se ovdje snašao? Pa ovdje jako lijepo, ljudi su puno topli nego u većim sredinama i jako izlaze u susret i puno bolje okruženje, ajmo reći radno, nego u većim gradovima gdje te ne gledaju previše, gledaju svako svoj posao i jednostavno nemaju vremena ljudi jedno za druge. Vam se i družimo i zajedno i radimo i puno bolja je radna atmosfera u manjim sredinama, puno toplije. Kako je na muzičkoj akademiji i s kojim profesorima najviše radiš? Pa najviše radim sa svojom profesoricom, mentoricom u čijoj sam klasi solo pjevanja, to je profesorica Dunja Vejzović, poznata hrvatska primadona. S njom najviše radim u Puli, ponekad i u Zagrebu i najviše radim individualno na samom pjevanju. A što se tiče ostalih predmeta, to pohađam tu u Puli na akademiji i to je isto dosta bitna stavka, ali solo pjevanje naravno, pošto i sam naziv mog studija je solo pjevanje, u prvom planu. Često puta radi poslovnih obveza moraš otputovati i u Zagreb, pa da čujemo o čemu se radi i gdje tamo nastupaš. Pa ovako, prva stvar je bila studijska uloga koju sam dobio u Hrvatskom narodnom kazalištu u Zagrebu preko audicije koje su dobili studenti i tu sam bio izabran za ulogu Danielija u Vespri Siciliani operi Giuseppea Verdija, odnosno izvedba je bila na francuskom Le Vepre Sicilien i to je bila prava izvedba u Hrvatskoj. Naravno, studijska uloga nije bila konačna uloga, ja sam uz pomoć te uloge se razvijao i radio na režijskim probama sa kolegama u slučaju da taj kolega solist iz Narodnog kazališta nije mogao, onda bi ja morao skočiti, ali sam naravno bio prisutan na probama i morao sam raditi na probama koliko je to bilo potrebno. To je bila uloga koju sam dobio već na prvoj godini studija, tako da mi je dala daljnji poticaj za dalje, zbog toga što na prvoj godini studija dobiti ulogu studijsku u Hrvatskom narodnom kazalištu u Zagrebu, to je, mislim, velika čast, bi rekao. I to mi je dalo daljnji poticaj za dalje. A nakon toga je došla Mele ide na ples, opera Giancarla Menotija, koja je došla u suradnji Male scene, kazalište Mala scena od poštovane gospođe Vitomira Lončar i Muzička akademija u Zagrebu. I onda su mene zvali da kao tenor s Pulske akademije da upotpunim tu operu i onda sam izvodio Amelijinog ljubavnika, inače tenorska uloga koji se zove Bubi i to je bila moja prva prava uloga gdje sam nastupio već u kazalištu Mala scena i ta suradnja će se i dalje nastaviti. Ormai non sente si felice a pieno, e su quel seno non
zapravo odricanja zahtijeva solo pjevanje? Pa vremenski jako puno, zato što non stop si na putu, mislim, ja sam non stop Pula, Zagreb, po ljeti Rijeka, Rab, seminari, koncerti, jako bitno iskustvo za daljnje razvijanje i za daljnji napredak u ovom poslu. Sad sam bio i 3 dana u Opatiji na seminaru kod profesora Celera i profesorice Celer, znači s Akademije u Gracu, i to je isto bio jedan seminar koji mi pomogao u daljnjem stručnom razvoju i kažem, puno vremena oduzima zbog toga što non stop si negdje, znači u drugom gradu, stalno putuješ, više to nego toliko baš sad da imam odricanja, više što vremenski moram putovati na puno mjesta i to, ali naravno da i donekle se ima odricanja, ali mislim najbitnije u životu da se čovjek bavi onime što voli i to je jedan blagoslov i dar i mislim da je to najbolje što ti se može dogoditi, da na kraju u životu radiš ono što voliš. Može li se od solo pjevanja živjeti u Hrvatskoj? Pa da, to je uvijek zanimljivo pitanje, pogotovo mojim prijateljima koji nisu u svijetu glazbe, onda me uvijek pitaju, mislim, kakva je situacija oko toga. Situacija je taka da nije najbolja trenutno u državi, ali da se može živjeti, može se. Sad, naravno, postoje ljudi koji rade i pjevaju u zboru, koji imaju sasvim pristojnu plaću, postoji solisti koji imaju još pristojniju plaću, ali da smo od nekakvih europskih standarda smanjeni, jesmo, ali u okviru standardnih plaća u Hrvatskoj su to sasvim pristojne plaće. Mogu reći da ako slučajno iskočiš srećom ili nekakvim talentom malo iznad, onda možeš jako dobro živjeti od toga. Tijekom svoje karijere, mislim, iako si tek na početku, ima li neka nagrada koju bi posebno istaknuo? Pa zanimljivo je to da se ja vrlo malo zapravo bavim solo pjevanjem. Mislim, ljudi idu 10 godina u osnovnu i srednju glazbenu školu, pripremaju se 4-5 godina za akademiju, međutim ja sam 3,5 godine u solo pjevanju, kao baš u satovima solo pjevanja. Tako da jednostavno malo je to ubrzan proces, tako da nisam stigao na puno natjecanja u vezi tog pitanja, ali evo imao sam 2 natjecanja, na međunarodnom natjecanju La Mirski u Osijeku sam postigao dobar rezultat, 3. nagradu nakon 1,5 dana pjevanja i sad nakon nekakve 3 godine pjevanja sam na HDGPP-u službenom natjecanju u Hrvatskoj u Zagrebu u kategoriji 1. i 2. godine akademije sam osvojio 2. nagradu. Čestitamo. Evo, Matej, kazao si kako uz pjevanje da si nekada svirao i gitaru, da li si možda još ostao u tome, snašli svirati neke instrumente osim samo pjevati? Naravno, solo pjevači prije svega moraju znati svirati klavir, jer mi klavir imamo kao predmet na fakultetu jednog dana. U slučaju da postanem profesor pjevanja, jednostavno moraš znati svirati klavir da bi mogao ljudima nekakve vježbe svirati i pripremati ih za daljnji rad i napredak, tako da klavir svakako, a tu je još gitara. Gitaru sviram, ovo mi je 8. godina, a klavir mi je 5. godina, tako da apsolutno ide to jedno uz drugo, još instrumenti uz pjevanje. Evo i za kraj, možemo li čuti neki tvoj plan za bližu budućnost? Pa plan za bližu budućnost je taj da nastavimo na faksu kako sam i krenuo, da redovno to završavam, da ne zavlačim, da mogu što prije početi skroz aktivno pjevati i uz to naravno izvoditi i dalje opere i predstave u Zagrebu kolike mogućnosti mi se budu prikazivale i davale i to je prije svega, mislim, na Amelija ide na ples u suradnji s malom scenom, kao što sam rekao, a i ostale nekakve projekte u kojima sam već bio i u kojima ću biti, tako da bit će koncerata i radujem se daljem tijeku godine, godina je tek krenula. Hvala, evo i mi isto tako želimo ti puno sreće i uspjeha. Di Betulla, corro e tu fossi il sole ed io la stella e andar per cielo.